General Talic, that was him. Pošto predsjednica Plavčić sigurno nastavlja I dalju borbu za prosperitet Republike Srpske na temeljima Daytona koji nam je to omogućio, u to ime I u ime onih koji, ja se nadam da neće trebati I da neće biti uspješnosti, da se zaista želimo mnogo uspjeha u dalje radu. Ja vjerujem da ovaj kratko našao.